Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Celebrity Makeover by Abeceda Ljepote. S nama je danas jedna posebna gošća, prekrasna dama, violončelistica Ana Rucner. Dobar dan. Dobrodošla. Spektakularna najava. Hvala lijepa. Ti nisi prvi put u Celebrity Makeover, je li tako? Nije, ja sam čest gost. Uživam biti dio ovog projekta, ali prekrasno, stvarno, da smazite i pazite. Idemo. Yes. Hvali namještaj, hvali salon namještaja ovdje na Jankomiru u Zagrebu i mi zaista prekrasni vas. Možete li nam reći nešto više? No, naravno, mi smo znači na tržištu već 15 godina. Imamo isključivo ovaj sljedeće garniture. Znači u raznim dimenzijama, ovaj nekama imamo i sorta, znači dostupno u koži ili u tkaninama. Koje je razlike između kože i tkanine? Ljudi se obično boje uzeti tkaninu, ali vaše tkanine su zaista posebne. Tako je, da one su svakako krivim tehnološkim slojem integracije i u principu nepropusne su. Znači održavamo ih i čistimo običnom vodom. Vrlo jednostavno i lako. Kako to zvuči pri mami. Da. Padne ti kečap, a ti s vodom gotovo. Tako je, da, čokolada, kava, vino. Ipak ne bi jela ovdje, ali ima ovaj jedan prekrasan komad koji ima mini bar. Mm-hmm. Stolić, to bi se dopalo. Multifunkcionalan namještaj. Imaš krevet, ležaj, stol, lampu, punjač, mini frižider, to je stijel, ostalo za čaše i znači sve. To je nešto što je sigurno yes. Odlično. Imate posebno dio koji je luksuzniji i možete da. Tako da to su onda isključivo sljedeće garniture u kojima imamo mehanizme za opuštanje, znači električni relax gdje se otvara oprana za noge i stavara po ležeći položaj. Tu isto imamo malo luksuznije tkanine, prirodne kože, različite obrade, opet i tu je veliki izbor za svakoga. Vidjeli smo i onu fotelju, jel tako? Da, ona prva tamo. Samo sam zalegla. Kako se spušta lijepo, ono, savršeno. Da, odlično. I ona je opretna i ima taj isto ovaj mehanizam za opuštanje. Odlično. Dakle, stalo nam je što je hvalit. Jankomiru u Zagrebu, svakako dođite i pogledajte. Salon namještaja Qualis na tržištu je punih 15 godina i specijaliziran je za sjedeće garniture renomiranog brenda Clair, koji je jedan od vodećih u svijetu namještaja. Riječ je o garniturama za sjedenje modernog dizajna, iznimne udobnosti, izrađene od kože i vrhunskih tkanina različitih boja i uzoraka, idealnih za uređenje i opremanje svakog interijera. Salon namještaja Qualis prati trendove i osluškuje želje i potrebe svojih klijenata, te se iz tog razloga u njihovoj ponudi nalazi veliki izbor namještaja koji je prilagođen svakodnevnom korištenju. U ponudi su sofe i sjedeće garniture sa dodatnim funkcijama poput ležaja za spavanje, spremnika za odlaganje stvari te mehanizmom za odmaranje. Izrađuju se od izuzetno kvalitetnih materijala poput prirodne kože i aqua clean tkanine koje su jako zahvalne za čišćenje i održavanje. Svakom klijentu nude individualan pristup te uz njihove želje i mogućnosti kreiraju namještaj za njihov prostor. Sedmi internacionalni festival estetike, Abeceda ljepote, održat će se 18. i 19. veljače u Zagrebu. U više kongresnih dvorana predstavit će se brojni distributeri kozmetičke opreme i kozmetike. U posebnom dijelu festivala pripremamo kongresni dio sa novitetima iz njege lica i tijela. Profesionalci iz estetske industrije, prijavite svoje sudjelovanje. Poštovanje. Dobrodošla na Moderma Care Center i sada ćete prepustiti svojim kolegicama koje će napraviti besplatnu analizu kože. Ana Marija,
Mi ćemo danas objasniti, Ani i meni, što je to face mapping lica. Nas kao klijentice i korisnice vaših proizvoda zanima što to zapravo znači. Face mapping ili mapiranje lica jedinstvena je dermalogička metoda kojom se zonu po zonu analizira starenje kože i utvrđuju njene specifične potrebe. Analizu provodi stručno osoblje DermaCare centra. Usluga je besplatna. Ana, ovo je Jane kozmetika, mineralna kozmetika i ovo ti je posebni puder u kamenu, je li tako, koji će pomoći da se ne sjaji. Kako to dobro miriše, nema mirisa, ima ga, ne, nevjerovatno. I skroz je na prirodnoj bazi. Obožavam te mineralne pudere, pogotovo za nubrelu kožu da olazi 40. Ne. Jesi li znala da u DermaCare centru ovdje u Zagrebu u Areni, osim usluga šminkanja i ove prekrasne kozmetike, da možeš dobiti i tretmane lica? Kako tretmane mogu dobiti ovdje? Svakakve koristeći ove proizvode ovdje. Odlično, da. Nisam znala, ali evo, od danas znam i ovo je jedno mjesto gdje se svaka žena osjeća dobro. Baš sad smo naučili face mapping, što znači. Face mapping. Dakle, odrediti na koji dio ćeš koristiti koji proizvod. Da, izvrsno. DermaCare centri među vodećima su u Hrvatskoj u pružanju profesionalnih kozmetičkih usluga te nude široku paletu vrhunskih dermokozmetičkih proizvoda. Dermalogica, Jane Redale, Advanced Nutrition Program. Prateći što se događa u svijetu ljepote, DermaCare centri ispunjavaju sve želje i potrebe klijenata te pružaju jedinstvenu uslugu vodeći računa o specifičnostima i zdravlju vaše kože. Osim ovdje u Areni centru, možeš otići u Teslinu ulicu, isto u DermaCare dućane. Imamo prekrasne proizvode gdje te mogu našminkati sa Jane mineralnom kozmetikom. Izvrsno. Hvala lijepa, bilo je divno. Sedmi internacionalni festival estetike Abeceda ljepote održat će se 18. i 19. veljače u Zagrebu. U više kongresnih dvorana predstavit će se brojni distributeri kozmetičke opreme i kozmetike. U posebnom dijelu festivala pripremamo kongresni dio sa novitetima iz njege lica i tijela. Profesionalci iz estetske industrije, prijavite svoje sudjelovanje. Javnosti je službeno predstavljen i online magazin Abeceda ljepote. Abeceda ljepote jedini je brend koji u svom vlasništvu ima event festival estetike koji se održava uživo. TV emisiju u vlastitoj produkciji Celebrity Makeover by Abeceda ljepote, online magazin Abeceda ljepote, te se uspješno predstavlja tržištu već 8 godina, aktivno promovirajući najnovije trendove svijeta estetike, ljepote, mode, zdravlja i parfumeristike. Online magazin Abeceda ljepote jedini je magazin za estetiku koji donosi ekskluzivu najnovijih estetskih trendova u Hrvatskoj i izvan nje, a povezan je sa poslovnim aktivnostima za aktivno promicanje poslovanja estetskog centra. Ciljna grupa čitatelja su kozmetičari, frizeri, pedikeri, wellness terapeuti, vlasnici poliklinika, salona ljepote i frizerskih salona, te svi zaljubljenici u kozmetiku i ljepotu. Čitatelji su uglavnom visoko obrazovani, više i visoke platežne moći koji vole živjeti zdravo i znaju da je izgled bitan dio svakodnevnice, prosječne dobi od 25 do 55 godina. Stalne rubrike estetika lica i tijela, parfemi, njega kose, make-up, nail art, kozmetička njega lica, kod zubara, kod ginekologa, izlog, modni trendovi. Povremene rubrike wellness i spa, toplice, najnoviji trendovi u Hrvatskoj, intervjui sa poznatim osobama.
Posebnosti magazina, originalni tekstovi, stručni suradnici i partneri. Konstantno napredovanje u skladu s trendovima i ekskluzivnost informacija. Periodika izlaženja i naklada je 4 puta godišnje. Distribucija, online prostor, portali, platforme, tisak isključivo za festival estetike u nakladi 3000 komada jednom godišnje. Ovdje u Rudešu u Zagrebu i s nama je vlasnica Botuna, gospođa Sanela Škorku. Dobar dan. Sanela, reci nam, za koga si otvorila ovaj salon i nešto više o svojim kreacijama? Salon Botun je namijenjen prvenstveno poslovnim ženama, ženama koje nemaju vremena da se preslače 10 puta na dan. I svaki komad odjeće je napravljen tako da se može nositi cijelima. Ana, reci mi, kako se tebi sviđaju Sanjeline stvari? Jako mi se sviđaju. Sviđa mi se košulje. Volim kombinirati košulju, ovako jednu svilanu, dobru boju, i sa trapericima, i sa suknjom, sa bilo čim, čak i za nastupi na koncert. A kako recimo, za nastup tvoj, kako ima posebna odjeća koju ti tehnički moraš imati da bi mogla izvesti svoj nastup? Pa da, prilično mora biti osposobljena u smislu slobodne ruke, noge, što ne znači golo, ne znači udobno. Ali vrlo atraktivno svaki put. Pa ono, potrudi se čovjek. A može biti košulja koja ne steže, koja diše. Ove košulje mi se čini da dišu tijelom, da daju prostora. I onda može ruka se raširiti. A kad bi nešto zateglo, onda ne može. A dobro, ovo nije recimo jedna košulja koju bi možda nosila na koncert, bi nosila stvarno cijeli dan. Možda. Ne idemo, možda, idemo nego sigurno. I izabrati nešto lijepo za tebe. Našla si u Botunu i gumicu koja paše točno uz košulju. Da, nevjerovatno. Ovo je baš super. To neka mala punđica, treba frizera jednog. Recimo, ova košulja mi se jako dopada. Može se nositi tako spontano. Može se zavezati mašno, napraviti kravata. Kombinezona, sad ja pričam kao da sam ga radila, nisam, ali sam ga osjetila kad sam ušla. Stavi se remen, stisni se struk, makni se remen. Imaš malo nonšalantnije nošenje kombinezona, što je super. Svi volimo ovakve stvari. I fora je ovdje Botun, mi smo došli u Botun. Ovaj mali Botun je zapravo broš koji možeš staviti i ne trebaš staviti. Prekrasna roba, svaka čast. Hvala. Evo, ono, poručujem. Izvadi. Oba, čekaj malo. Da, ne, sretan rođendan meni. Prekrasno. Ovdje je zlatna haljina. Da, da. Ta haljina je i za koncerte, i za novogodišnji doček, i za sve. Stvarno, jako, jako. Čestitam evo mogu dati ruku na ovakvom divnom dizajnu i idejama. Svaka čast. Sanela, od srca ti hvala, a mi, Ana, idemo dalje. Idemo. Sedmi internacionalni festival estetike, Abeceda ljepote, održat će se 18. i 19. veljače u Zagrebu. U više kongresnih dvorana predstavit će se brojni distributeri kozmetičke opreme i kozmetike. U posebnom dijelu festivala pripremamo kongresni dio sa novitetima iz njege lica i tijela. Profesionalci iz estetske industrije, prijavite svoje sudjelovanje.
Draga Ana, dovela sam te u Calico Mood ovdje u Zagrebu. Imaju prekrasnu dizajnersku odjeću i s nama je Ana koja će nešto više reći. Dobrodošli, drago nam je da ste s nama. Evo, mi ćemo večeras probati nešto za vas koncipirati da bude nešto u istu ruku i ležerno i elegantno i da prati liniju vašeg tijela. Veselim se, vidim već poznata imena dizajnera, volim hrvatske trendove i svašta lijepo imati. Ušte veselim. Probali puno lijepe odjeće, reci nam što smo sve probali, a ti nama ne reci što se radi. Mogu ja prva. Prvo sam ušla, probala sivi kaput, ja volim kapute, a ovo mi je nekako najviše sjeo, ovo je sve sve bolje. Taj cijeli dizajn i te mogućnosti kako se može nositi, skraljeni, spušteni, divni, gumi. Ta dužina koja je takva, drugačija, sve je nekako lijepo. I ona haljica koja se popala, jedna kombinacija sa suknjom, to se jako lijepo videlo, svaki ima svoju priču. Ana, o kojim materijalima se radi zapravo? Pa kaput je 100% vune. Na početku smo komentirali kako je kaput lagan i da nije baš za toplo vrijeme, ali je. On je lagan, ali i grije. Grije. Onda imali smo kombinaciju sa kožnim suknjom, jer nije riječ o pravoj koži, nego je to evo koža. U kombinaciji, znači gore je bila jaknica modela koja se može nositi i kao košulje, kao neki sakojić, a zapravo može imati baš ulogu stroge jakne. I imali smo još crvenu haljinu koja je bila baš wow. I dopunjena. Tako je, i imala je preko isto jaknice. I imala je prekrasnu torbu. Je, tako je. Tu smo imamo Zorana Mrvoša, on je kod nas sa svojim tunikama i torbama i još uvijek imamo pojedine komade od Minami. Dakle, Calico Mood, ovdje u Zagrebu, svakako dođite, pogledajte moju prekrasnu komadu. Jesam izrašenja. Hvala vam puno. Da, dođite ovdje se i morate još lijepo Dragi gledatelji, nalazimo se u Varaždinskim Toplicama. Došli smo u Bernarda restoran, Karmela nas već čeka unutra, a prije toga još vam želim reći, ovdje postoji budući hotel od 180 soba i također ima pasta i pizzerija, a nešto više o tome reći će nam sama vlasnica Bernarda. Idemo! Gospođa Bernarda, došli smo u vaš restoran, ovdje je zaista prekrasno. Cijeli ovaj kraj ima sreću što ste vi ovdje rođeni i što ste im napravili. Pa, sve ovo stvarno. Pa evo, ja se nadam, ali evo, jesam, veliki sam lokal patriota, ja bih to tako rekla. Rođena sam u Toplicama, živim ovdje i jednostavno me srce privuklo da nešto moram napraviti za ovaj kraj. Thank you.
Hvala vam lijepa da ste nas primili i da ste nas ovako lijepo ugostili. Uživali smo u vašem društvu danas cijeli dan. Meni je izuzetno drago da vas mogu pozvati kao na naš event Žena zvijezda poduzetnica koji će se održati na festivalu estetike ABCD ljepote 18. i 19. 2. Pa sad ste me malo iznenadili, ali evo, vrlo rado ću prihvatiti poziv. Hvala vam lijepa, to vam je ovako iznenađenje za kraj. Javnosti je službeno predstavljen i online magazin ABCD ljepote. ABCD ljepote jedini je brend koji u svom vlasništvu ima event festival estetike koji se održava uživo, TV emisiju u vlastitoj produkciji Celebrity Makeover by ABCD ljepote, online magazin ABCD ljepote, te se uspješno predstavlja tržištu već 8 godina, aktivno promovirajući najnovije trendove svijeta estetike, ljepote, mode, zdravlja i parfumeristike. Online magazin ABCD ljepote jedini je magazin za estetiku koji donosi ekskluzivu najnovijih estetskih trendova u Hrvatskoj i izvan nje, a povezan je sa poslovnim aktivnostima za aktivno promicanje poslovanja estetskog centra. Ciljna grupa čitatelja su kozmetičari, frizeri, pedikeri, wellness terapeuti, vlasnici poliklinika, salona ljepote i frizerskih salona, te svi zaljubljenici u kozmetiku i ljepotu. Čitatelji su uglavnom visoko obrazovani, više i visoke platežne moći koji vole živjeti zdravo i znaju da je izgled bitan dio svakodnevnice, prosječne dobi od 25 do 55 godina. Stalne rubrike estetika lica i tijela, parfemi, njega kose, make-up, nail art, kozmetička njega lica, kod zubara, kod ginekologa, izlog, modni trendovi. Povremene rubrike wellness i spa, toplice, najnoviji trendovi u Hrvatskoj, intervjui sa poznatim osobama. Posebnosti magazina, originalni tekstovi, stručni suradnici i partneri. Konstantno napredovanje u skladu s trendovima i ekskluzivnost informacija. Periodike izlaženja i naklada je 4 puta godišnje. Distribucija, online prostor, portali, platforme, tisak isključivo za festival estetike u nakladi 3000 komada jednom godišnje. Parfem ABCD ljepote predstavlja mnogo više od dodatka odjeći koju nosimo, već zaokružuje cijeli styling poslovne žene, dajući osobnu notu opisa osobe koje ga koristi. U prvom redu snage, ambicije, samopouzdanja i ženske nepokolebljivosti te ustrajnosti. Parfem ABCD ljepote predstavlja svjež, moćan i senzualan izričaj za osjetila intoniran notama najboljih svjetskih parfema. List i pupoljak ribizle, gornja nota, bijela frezija, ruža, vanilija, pačuli, ambroksana i drvenih nota. 7. Internacionalni festival estetike ABCD ljepote održat će se 18. i 19. veljače u Zagrebu. U više kongresnih dvorana predstavit će se brojni distributeri kozmetičke opreme i kozmetike. U posebnom dijelu festivala pripremamo kongresni dio sa novitetima iz njege lica i tijela. Profesionalci iz estetske industrije, prijavite svoje sudjelovanje. Dragi gledatelji, gledali ste još jednu emisiju Celebrity Makeover by ABCD ljepote. Nadam se da smo vam bili zanimljivi. Vidimo se i sljedeći četvrtak i svakako pratite nas na gossip portalima.